Ćao ste ljudi, evo mene i Impeta danas u novoj epizodi GTA 5. Vjerujte mi, ovaj video je specijalan. Zašto je specijalan, Impe, reci ljudima ukratko. Ukratko, Bora, šta radimo danas? Što idemo na specijalno mjesto, evo ja kofer spremio. Opa, ljudi, znači idemo na specijalno mjesto, ostavite like, ostavite komentar. Halo, šta će tu, šta će tu? Treba će nam, brat, ima drva koliko hoćeš, tamo nasjećemo. Dobro, dobro, ukratko ljudi, znači idemo na tajno ostrvo u GTA 5, tako je legende, dobro ste čuli. Uglavnom, prva stvar koju radimo, idemo na aerodrom, Rocky, pa ne možemo mi to tek tako, razumijete, znači moramo da idemo na aerodrom i moramo isto tako da se pazimo ovog ovdje ludog saobraćaja, koji vidite i sam da nije normalan, a ja imam zadatak za sve vas, znači prvi, slušaj Impe ovo, halo. Slušaj ovo, Rocky, šta će sad reći? Ljudi, ko prvi uspije da komentariše, znači do 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 20, dole u komentarima, a da ga niko ne prekine, on je najveća legenda. Nadam se da ste skontali. Znači, idemo, spamujte te komentare. Došli smo na aerodrom, Rocky, bola, bobo, tamo, ja šta, ćeš mo golfa parkirati? Sada vidi aviona, ha? Avionu, slomiš ti krila, pa gdje golfa da parking, hoćemo ovdje? Ona bi te ubila, na parking bola negdje, na parking bola neće. Pa gdje parking međe, da imam prošlo kaj parking. Moramo parking platit, nađi negdje neki parking. Ma ja, Impe, radi je sad skrenuo ovamo, razumiješ? Eto, parking. Ovdje lijevo, jel? Pazi ovdje, ma ajmo, oh, bojim se da ne, evo ovdje parkinga, evo. Da nećemo ja ovdje. Opa, evo ga ovdje, evo. Evo, top mjesto, znači, ajmo polako. Ma pravo, mjesto je pravcato, čekaj, sam da se odveže. Šone? Brat. Što ne zapelo ovo? Što je zapelo ovo? Evo ga, dobro. A budale, čovjeka, pa nemoj sad da zaplije, znači, ajmo Rocky, znači, tajno ostrvo nazove, šta je? Što da ja radim s ovim ruci? Jel smijem ja ovo ponijeti sa sobom? Joj ćeš nos na aerodrom međe da jedan ostavi to. Što ja znam? Ostavi to, bola, najmo. Sačka. Ajmo Rocky, ba, šta sad zaboravio? Sačkaj da ostavim. Aha, sakri, dobro sakri. Evo ovdje ispod. Zaključaj golfa života ti odoja ovamo polako. Moj vidio ne jesi ti ova adresa. Moj jes dobra je, za dva života je dobra. Moj nešto kratak onaj mini, joj, ne gledaj, ostavim to. Šut. Dajem ti koliko se. Naručnem, ostavim manj. Dugo ovaj put bio Rocky, valjaju mi slušalce što sam ukroz pilota. Ja, volim! Šta kvaru? Pa valjaju. Jesi to stvarno ukrot pilota? Ukrola žut, nemoj nikom ništa govorit, Rocky, znači, pa je, slušaj ovdje, ja sam nama sve organizovo, znači, sve sam nam ljudi moji organizovo, imamo tu vozlo, vidio, čuj ovo sad. Čuj ovo, ljudi, pogledajte auta, molim vas, znači, braćo, evo nas trenutno, pa nisam ništa potrošio, znači, Rocky, da objasnim ljudima. Je li onaj Mustang? Jest, Mustang, šta te niće pas na pamet. Uglavnom, nalazimo se na tajnom ostrvu, kao što vidite on izgleda ovako, međutim, dobra stvar u vezi ovog ostrva jeste što on zapravo krije sve i svašta. Znači, bukvalno. Brate. Prekinuću te. Ostrvo je srednjeg roda, ovo ostrvo. Aha, a šta sam ja rekao? Ne izgleda on, nego ovo izgleda. Ali nije bitno, nema veze. Kako sam rekao? Sam mi reci kako sam rekao, sad ne znam kako sam rekao. A, rekao si, on izgleda ovako, ali ajde. Aha, ja, dobro, pardon, znači, tajno ostrvo. Bukvalno, evo nas na tajnom ostrvu, znači, braćo. Mene već interesuje Imper. Ajmo uviš, hajde izađi, da vidimo. Pa Bura, sad smo... O, nije prazno, dobar dan, Rocky. O, da, poštovanje, gospodine. Evo još jedan međan tu. O, Impe, šta se... Nije to ni džaba ovdje, Buraz. Ja bi ovo da mi sve detaljno istražimo, bez zezanja. Dobar dan, gospodine. Šut sam, ništa ne govori pogrešno, razumiješ? Ovo, vidi, možete ući ovdje. Ovo, evo ga lapi. Zaključan se, ovo neko te zaključuo gore sad. Malo govedo jedno. Nemoj se sprdat, znači. Ima lapi to, ima ovdje neki prostorija, brate. Lapi, znači uzmi i šuti, razumiješ, sakri ispod majice Impe. Vraćamo mi njeg tamo u nevjor. Eno, dole, nečega opasno, eksploziv. Ima svega, buraz, ništa. Ovo smo istražili. Znači, vjerujte mi ljudi, tek je početak, braćo moja, vidite i sam. Odmah na početku neko je ludlo, Impe. Što je najjače, brate. Ajmo dalje. Jesi primijetio ti u vezi ovog auta, brate, što je preglasno auto? Jesam, primijetio sam. Ajde ti sjedni, čarovno, to. Magično. Magično je sjeo, pa bukvalno teleportovo si mi se u auto. Čuj, ja normalno sjeo, ajde pa ne prdi. Dobro, ovdje imamo isto neke zezancije. Međutim, čekaj, vidi ovdje. Ovo ti vikendica. Pa majmun je jedan. Šta je, brate? Ja hoću da izađem, on vozi. Čekaj, čekaj, izvin, molim te, znači čekajte ljudi moji da istražimo ovdje. Auuu, burac. I, ali što je, auuu. Dobro izgleda, brale. Dobro izgleda. Košta će nas ovaj put ovdje. A? Košta će nas ovaj put ovdje. Šut, što će nas, misliš da ko zadavlja? Na jaj, jesi ti ponio onu sjekru, Impe? Jesam, ništa sam sjekra. Kad smo kod drva, daj Bože da mi sjećemo drva, sam da te obavijestim. Ja kontam kako ćemo avion da stavimo, ali... Sjedam ukola, buraz, idemo dalje. Čekaj me, čekaj me. Ajde, evo čekam te, buraz. Evo, tu sam, ajde. Jeste vidjeli ljudi magije, kako on to... Kako uđe brzo? Ajde ba ne prdi, ne prdi, vidi ljudi što i ja vidim, gdje ćemo sad? Hoćemo prat samo put, brat. Evo ti meni predlaži, znači gdje da idem. Ajde, ajde, što ja znam gdje da idem od... Pa ne znam nije, ali ono razumiješ ti pa vozi pravo, vozi lijevo, mada ovdje samo imamo jedan put, ali vidiš, evo imamo sad neku rasprstu. Vidi gore neki osmatračnici. Jo, Rocky, dobro će biti ako nas gore pogodi čim od ozgo. Ima koga gore, ima da zaginemo ko rasada. Ne znam, brate, nećemo se ni penjati, nema gore ništa, garant nema ništa specijalno. Vidi, eto kuća ovdje, ne može. I to je zabara kada digirana. Ja, dobro, dok su drva udarena na prozore, znaš koliko je sati. Pazi, nemoj udariti, druža, ćeš nam auto pokvariti, pa ko će nam ovdje popraviti auto? Neć, ništa se ne skiraj. Gledaj ovdje, gledaj dokova, brate, stani tu, stani da izađemo. Čekaj, čekaj, vidi ovdje da uđemo s kolom. Impe! Parkiraj tu, stani bolan, šta je? Ovo me posjeća na tvoje ovo prirodno stanište. Ovdje su nekad konji boravili. Konji? A ja znaš ono. Ti onda to znaš, brate, či poznaješ. Pa ne, ovo je tvoje prirodno stanište, razumije? Ne znam, ja znam. Buraz, vidi ovo kuća šta ima. Impe! Pa dokovi konjino jedna, šta je? Vidi ovo! Vidi auto neki. Šta je ovo, snijeg pao? Snijeg na kolima. Buraz, čuj snijeg. Gdje bješ, pomjer? Stan da pokušam da... Obijaš jel? Gleda, ima i zimske ove... Ma sve ima treća, auuu, vozla, čekaj, mogu li sam popijeg? A otkud snijeg, brate, ovdje čuj snijeg na ostru. Impe! Zato je taj na ostru. Gdje ćeš, bolan? Šuti! Silazi, majmune! Evo, silazi, polako, ali sigurno. Hoćeš li ruke da spržiš? Ma neću, šuti, znam da sam uput merdevina morao bi u bolnicu. Davno bi ovo otvorio, ali zaledlo. Zaledlo, jel? Čekaj. Evo još malo, čekaj, vidim ovdje, evo, sam da ga uzmem, čekaj, stani, evo ga, tu je tu. Ajde, sam probaj upali da vidiš da li radi. Boga mi radi. Radi, au, Rocky. Gledaj ti auta. Au, Rocky, hoćemo s tim kolima, jel ćemo... Čovjek, ima i motor ovdje, vidi. Gdje je motor? Eto ga. Gdje? Ovo ga ispred. A, evo ga, ja tačno ne vidim. Majmune. Oj, da vidimo. Ti slijep kod očiju. Impe, ajde, neće da upali. Taki je rada. Pa kurblak. Pa evo kurblam, neće. O, majmun jedan. Nek sam ja kacku stavio, a to što neće upali. Ne znam, ovo je slučajna. Ovo je slučajna, buraz. Ukro od tebe, nije moja. Vidi ovu, nije. Može li se ovdje ući? Op, vidi ovu. Ali ništa bitno nema. Ukro sam auto. E! Evo ti ova tvoja kacka ovdje u kaseti, aj sjedaj. Neka, imam ja svoju drugu kacku. Ajde ova, sjedaj. Ajde. Ko je rekao da ne radi? Vidi ovo sad tebe radi. Impe, ovo je prevara. Ne znaš, vidi moje kacige, brate. To je moja kaciga, moja je plava kaciga, majmuna. Konjino, jedna, pa što me... Ukruo moju kacigu, ljudi, moju plavu kacigu, to sve... Impe, ne možemo sjeti to bojicu. Ajde, probaj. Možemo, ajde, vozi. Ne može, vidiš da ne može. Ne možemo, ne, vezi, vozi. Evo moje kacige, bijela, vidiš. Ne bijela, majmune, otkud toliko kaciga? A buraz, ne znam, ja samo, ja... Uglavnom tvoja je kacika tu, ne mogu ja sad sjestim. Pa što, bože briga, ba ljudi, ba pušta. Jel to ti govedo priča, jel? Govedo priča, ha? Pa mislim ti iz govedo, razumiješ, jel ti to priča govedo jedno? A gdje je auto onaj naš? Evo ga ovamo, Rocky, nisam se skirao. A, u garage. A ja... Čest ti sad, kuci. Evo me ovamo nastavio ovdje pored ovog dokova ovih. Glavo se otvara. Kaki dokova, međete jedan međecki. Tu sam, nisam išao dalje putem, brate, i dalje putem. Kod vode ovdje, kod ovih dokova gdje smo i bili. Ja sam tu burazal. Čekaj, ajde, ja napravim jedan krug. Vidi brodova. Čekaj, idemo jedan krugić, ljudi moji, da napravimo. Evo, vidiš li me? Ma ne vidim te, buraz, jes... Evo me iza tebe. Nemoj biti pederiko, aha, tu si. Pa buraz, nemoj, dajmo zajedno, ba, ej. Hajde, zavozi. Da se ne razdvajamo, kontaš. Da se toptova snijeg s auta. Pa neće, buraz, vidiš da ide upeko pulca, razumiješ? Malo je onaj crni led, brate, što se nikad ne topi. Dobro, dobro, gdje ćemo sad, lijevo, desno? To tvoje govno čuje. Ja ti kažem. Ovo čudo čuje, to sad. Ja. Goveda jedno. Ovo jedva ide, brate, jako lance imam. Ajde, ba, Rocky, pa ajde, samo gas. Impe, nisam ja, još ja popuštam ovdje s gasom. Bogat, joj. Ovdje ima svega, brate. Ovdje svi ga imaju. Svi ga imaju, šta je ovo neka granca, Rocky? Ma ajde, granca. Otvaraj, hvala! Otkino se znak. Šuti, ne govori nikom ništa. Čone, dođi ovamo, nazad. Jes, to nazad. Nazad, konjino, jedna... Pa buraz, tebi rec na vrijeme, ne ti... Et vidiš, zato kažem trebamo s jednim kolma ići. Ma šut, evo ovdje ćemo, gledaj ovdje, sad ima neko malo, isto mali dokovi. I kad obiđemo ove dokove, vidi na GPS-u mi pokazuje nešto ovamo, razumiješ? Ja. Sam ti mene prati, ovo jedva ide. Neću ja tebe dugo prati. Brate, dvije brzine samo. Tu ješ da ti govori. Goriva nemaš, jel? Gorivo nestaje. Neka, sješćeš ti sa mnom. Da ću vas sjest, Sašvi, samo sekunda. Samo gas. Ajde, nastavi. Ne može više. Šta ne može? Jes normalna ti majke. Ti budali čeka. Pa djeti sad naći kola majmune jedan. Ništa. Slušaj, dođi vam. Dođi vam, udar me bokserom njeba da mi padnu ovi slušalci s glavi. Evo če, ba stani. A majmune jedan, šta da te udar. Joj, nemoj više, nemoj, dosta. Mogu si nam vala nešto i malo bolje naći, ja ne znam, mene strah. Šuti, valjda nema nikog, nisam gledao tamo u sanduče. Buraz, halo, ja ne mogu vjerovati, pa šta čim jedino ovo vozilo bilo, bil pješe išao ili bi s ovim se vozo? Šta ne kažeš, nis gledao u sanduče tamo? Nisam, šuti. Majmuna, jednom pa samo mi fali da sad nekog prevozimo. Šuti, čuješ te znači... Koji? Oooo. Tu vidi svjetlosti neke, brate, stano neka vila. Impe opet neka granca. Ja, ništa, ajde. Mislim rampa. Dobar dan. Sviraj. O majmun. Konju, jedan, zavrti mi se u glavi, ništa ne. Od čega se zavrti u glavi? Pa udari u rampu, majmun. O magare, jedno bolo, pa ti nisi normalan. Čekaj, ovo. Pa nisam se vezao, majmune. Pa što se nisi, pa kona se samo goveda vežu u govedo jedno. Pa ti trebao se svezat, tamo dale međe da ljudima. Sad mi je bolje. Šta je ovo? Vidi auta nekih. Ooooo, šta je ovo, Rocky? Šta je ovo? Čekaj, da ovo osvijetlimo malo. Majmune, jedan majmunski da osvijetlimo malo. Pa ja da osvijetlimo. Ečno sam osvijetlio. Lažiš da je... Ovo je GTR-a, buraz. Šta je ovo, bolan? Impe! Vidi BMW membara. Ljudi moji, pa da li je ovo moguće, da li su ovo istine, pitam ja vas sad, razumiješ, onda pišite dole u komentaru. Gledaj auta. Buraz, vidi ovo, Impe, slušaj, ajde što je ovo ostrvo tajno, nego što prije, razumiješ, ova prejaka vozla. Bukvalno, ljudi, pogledajte auta kakvih nema. Mislim, Impe, vidi ovamo, molim te, brat. Jel to još ima tamo? Buraz, vidi ovo, životat. Daj, ba, jel mene ko sprda? Brate, možemo birat auta do zori. Vidi, jel to Bentley? Bentley, brate. Čekaj, rad, jel? Jel zaključan? Zaključan je, ali sad će biti otključan. Sam šutu. Nemoj to da radiš. Nemoj to da radiš. Nemoj, ajde, hoći se ovo otvor. Ne možeš onda Bentley-a tako otključati. Ko ne može, bolan, moram ti zaboravio kad smo mi krali, razumije, ništa s ti ne skira. Saš ti da vidiš. Sam treba malo duše vremen. E to, ja neki baš, šta je ovo, jedino je ovo vozilo, ajde kaži. Evo da je ovdje Dodge. Jel to Franklina vozilo? Nije. Nije, ovo je Dodge. Aha, dobro. Jesi li bolan oključu? Šuti, nisam, evo. Ovo mi stvarno, budale, ja ne mogu da vjerim. Evo, prespajam nešto, moram izaći, pa eto ga, proradilo. Halo. Sjedaj. Pa čekaj, evo, pokušava. Sjedaj, ajde sad sedi. Pa neće, Impe, zaključalo mi se auto. Impe, zaključalo, mora opet obijat otvorena vrata. Pa ovo nema Rocky niđe. Pa hoću Bentley da vozim, pa... Jel moguće ovo? Eto profesionalca. A to je Bentley, brate, i nije ova sigurnost. Ima ove laserske zrake neke, jel to, jel? Znači, ako sad prođem, gotovo je, znači ne smijem sjeti. Ajde, kada uključaš, ne smijem sjeti. Sad ću, Rocky, začekaj, sad jedno 5 sekundi. Jel još malo, a? Evo još samo 5 sekundi, ovaj 3 sekunda. Moje, zanima me kako ide ovaj Bentley. I mene to zanima, brate, sad ćemo vidjeti. I znaš šta me zanima, kako ide GTR? Ajde, sjedi. Evo, sjeo. Bravo, bravo. Ovo je unutra, vidi ga. O, brate. Ali dobro, ovo je najstariji model, ali je prejak. Ja, ali dobro je. Prejak, brate, šta je ovo? Ijel, cekar? U priči. Pa šta je? Pa nije niš specijalno. Pa suvozdat sam, pa mi se čini. Šta to se četiri rade, brate? Ali brate, zato... Ne, jeba, zadnja je vuče. Jel, ne, sve četiri. Ne, zadnja je vuče. A? Ne znam, ne vidim, mrak jebi ga. E, ali znaš da me interesuje? GTR-a otključaj i interesuje me, brate, da li možemo ući u onu vilu? I to ćemo probati. Ja to kažem, ti otključaj je ono biti da li radi. Aj. Ali nema, slušaj, ajde, evo, stao, zakočio. Nemoj da se očno testira bez mene. Hoću, mislim, neću. Ja ne mogu vjerovat, ja njeg čekam, ljudi, dva puta obijam Bentley-a, razumiješ? Kako bi fino, razumiješ, i on se provozao u Bentley odmah. Impe. Bojim se da se ovo ne može utro. Možda se može s neke druge strane. Čekaj da stani bolan da ovog obijem pa ćemo zajedno sad. Ajde, možeš. Ajde budalo. Jes blizu budalo. Pa evo još malo, ostalo još neki 5, 6, 7, 8 sekundi. Čuj, ajde lagano. Stani, evo ova žica samo. Nemoj samo, pa dobro, žica ti oko retrovizora, dobro sti to. Aha, pa tu je caka, ja. Neće. Evo ga, sad ću ja vozit. O majmun, ne jedan, pa da mogu glavno. Ne, evo, buraz, sad ću ti. Sjedaj, ajde ba, na M. Eto me, ma ja na M, nego ka... Samo sekund. Evo ga, sve u redu, tu sam. Ajde, vozi polako. Vidi ga unutra, brate. Čekaj da vidimo. I tabla radi, gledaj ovo. Dobar, brate, sijakova svega. Samo 240 gravina. Ma Deboran, bolan to piše. A ne, 340. Ajde, vozi polako, pa viš da ti ne vidiš. Vidiš da ti ne vidiš, dobro? Uj, moći ti mi GTR izgleda od Bentleya? Izgleda predobro, GTR jedan od najvećih auta. Jel, prebrz je. Šta je ovo? Ček, alo! Možeš ti da poginem, jel Peterčno? Nemoj to radba, Impe! Pa sekunde je fala da poginem! Je li to Bentley neki? Brate, Bentley. Ili kopija Bentley? Ma Bentley 1/1. Čekaj, gdje ga osvijeti vam? Kopija, brate, evo. Kopija. Aha, ovo je kopija. Made in China. Dobro, iskreno, ljudi, zna... Boraz, ne mogu vjerati. Ne vezi. Ljudi, neć dosta, braćo. Znači, vidjeli ste i sami šta smo ovdje pronašli. Ako želite još da Impe i Šone istražuju ovo tajno otrov, ček sam da probam ući ovdje, ne može. Može li se kako, joj što bi volio da uđem unutra, brate. Pa i ja volio ući, ali možda u nekoj od sljedećoj epizoda, mislim, ono, razumijete ljudi, što da ne, napišite slobodno dole u komentarima.